Dobar dan! Danas vam predstavljamo naš novi proizvod u ponudi e-glasa. Riječ je o Dialog Talk softveru. To je najnoviji softver za komunikaciju simbolima i pomoću teksta, namijenjen Android i Windows uređajima. Nastao je u finskoj tvrtci CodeQ. Njegove su prednosti što sadržava Smart Grammar, funkciju koja automatski oblikuje rečenice prateći pravila hrvatske gramatike. Evo i primjera. Ja želim ići u dućan kupiti malo krumpira. Ja želim ići u dućan kupiti malo krumpira. Volim, voljena, voljela bi zvati baku. Voljela bi zvati baku. Nadalje, radi se o otvorenom tipu softvera koji omogućava uvoz medijskih datoteka i tome individualnu prilagodbu svakom korisniku. Primjerice umetanje vlastitih fotografija, slika s weba, omiljenih pjesama, pa čak i crteža. Tekstualna komunikacija sa mogućnosti predviđanja riječi. Danas ću ići na skijanje sa svojim bratom. Danas ću ići na skijanje sa svojim bratom. Imate i mogućnost preuzimanja već gotovih izrađenih ploča na hrvatskom jeziku. Odaberite hrvatski jezik i stisnite preuzmi. Uređajem je moguće upravljati pomoću dodira, a namijenjen je djeci sa razvojnim teškoćama i odraslim osobama sa invaliditetom. Za sve dodatne informacije o probnom periodu korištenja, cijeni i uputama o korištenju, javite nam se na naš mail info@eglas.hr.